prvi savjet koji vam dao da biste bili srećni, bili raspoloženi i bili vedri je da pomažete druge ljude. Na šta se to tačno odnosi? Naučna istraživanja su pokazala da pomaganje drugi ljudi, odnosno ljudi kojima je potrebna naša pomoć, koji su slabiji od nas, koji su nemoćni ili u nekom drugom smislu im je potrebna naša pomoć, bila to materijalna, financijska ili pomoć u vidu slušanja tih ljudi, pričanja sa njima, davanje nekih savjeta, odnosno pružanje podrške riječima, nebitno bilo koji oblik te vrste pomaganja činit će nas sretnim, ne samo te ljude kojima pomognemo. Osjećaj kada smo mi učinili nekome nešto dobro, pomogli mu na neki način, olakšali ili učinili ga sretnim, je automatski sreće za nas, jer smo uspjeli da bar tu jednoj osobi, nekolicini ljudi ili većoj grupi pomognemo da ostvari neku svoju želju, da urade neki svoj posao koji su započeli ili da im na trenutak uljepšamo njihov život i da zaborave na probleme koji ih muče. Drugi način da budete sretni, da se riješite možda tuge, neke depresije i slično, je da se okrenete stvarima koje volite raditi. Odnosno da budete usredotočeni na stvari koje će predstavljati vas, u smislu da napravite nešto što će predstaviti vas kroz to djelo. Bio to neki predmet, bio to neki ukras, bio to neka slika, nije bitno. Neka druga vrsta kreativnog izražavanja. Neka će to biti da uredite samo svoje dvorište, neka će to biti da uredite samo svoju vlastitu sobu ili da uredite čitav stan, možda nije bitno. Međutim, kroz takvo nešto vi zapravo predstavljate sebe, krećete misli i skoncentrirate se samo na to da napravite nešto lijepo, korisno, što će čak i neki drugi ljudi vidjeti, pa možda im se čak i svidjeti, ali ono što je najbitnije je da se to vama sviđa na kraju i da budete ponosni na to vrijeme koje ste potrošili da biste napravili taj neki cilj, odnosno da biste napravili neki predmet, ukras, neku sliku ili uredili vašu sobu, dvorište, nije bitno. Uglavnom, poenta je ista da kroz kreativni način razmišljanja, odnosno ostvarivanja sebe kroz neki taj svoj rad, da će vas učiniti sretnim, ponosnim, jer da nećete ili ćete manje razmišljati o tim negativnim stvarima koje vas možda trenutno muče. Treći način da biste bili sretni i ispunjeni je svakako odlazak u prirodu. Priroda gdje imate žubor rijeke, gdje imate cvrku ptica ili gdje imate jednostavno mir i tišinu koju nećete imati u nekim urbanim dijelovima ili u mjestu gdje vi živite, ne mora to baš biti urbano. Međutim, čista priroda, odnosno prirodno okruženje sa cvrkutom ptica, nekim potočićem možda ili sa nekom prirodnom tišinom koja opušta nas, učinit će nas srećnom. Šetnja kroz prirodu nas miruje, opušta i daje nam mnogo pozitivnije misli, odnosno imamo mnogo pozitivnije razmišljanje nego kad smo u ambijentu gdje se sve dešava brzo, gdje ima puno buke i gdje nemamo jednostavno vremena posvetiti se sebi, odnosno na neki način baviti se nekom meditacijom. Isto tako, šetanje prirodom ili izlazak u prirodu neće nas samo učiniti sretnim kroz svoje zvukove koje može proizvesti, a to sam već naveo koji su, nego čak će nas učiniti sretnim, zadovoljnijim samo gledanje te prirode, pogotovo ako su to neke livade sa cvijećem ili neko drugo zelenilo u prirodu koje možemo naći. Svakako, osim zvukova koji će nas učiniti smirenijim, sretnijim i ispunjenijim, tu su i slike koje kroz prirodu doživljavamo na neki drugi način, koje nas ispunjavaju i koje nas odmaraju na neki način. Svako zelenilo odmara oči, automatski odmara vašu dušu, vaše razmišljanje, vaš mozak. Te šetnje nisu nužno da moraju biti pojedinačni, odnosno da vi sam šetate kroz prirodu. U nekim trenucima je možda čak bolje da ste sa nekim, pogotovo ako je taj neko koga zaista volite i koga cijenite, dok opet možda u nekim trenucima će biti možda bolje da vi kroz prirodu šetate sam, da je doživite na pravi način, da doživite samo onako kako je vi osjećate i da se na neki način stopite sa prirodom i postanete dio te prirode, bar na neki par tih trenutaka, bilo to minuta, sati, nebitno. Četvrti način da biste bili sretniji je svakako da što više vremena provodite sa ljudima koji će vas učiniti sretnim, koji će vam podati malo osmijeha i koji će vas učiniti ispunjenim, odnosno na neki način možda čak i važnijim. Svakako, druženje sa negativnim ljudima u velikoj mjeri će utjecati na nas da mi možda postanemo takvi, dok, na primjer, druženje sa pozitivnim ljudima koji na život gledaju malo drugačije, koji sve shvataju kroz smije, šalu i zabavu, će i nama pomoći da mnogo lakše doživljavamo svoje neke probleme, neke muke koje nas muče ili neke druge razne stvari koje nam stvaraju poteškoće kroz život. A druženje sa takvim ljudima će nam pomoći da zaboravimo na te stvari ili da na neki način, na neki šaljiviji ili lakši način
shvatimo bit tih problema, kako ih se riješiti, kako ih prevazići, kako prijeći preko nekih prepreka. Za neke stvari koje nas muče u životu, bit će upravo potrebno samo to da se nasmijemo, da budemo sretni i veseli, da ne obraćamo puno pažnje na to, a da će se one same od sebe vremenom riješiti. Peta stvar koja će nas činiti sretnim je svakako poklanjanje poklona drugim ljudima, bilo to nama dragim ljudima ili ljudima koji možda čak i ne poznajemo, ali koji ne očekuju da ćemo i mi pokloniti nešto. Svakako poklone nikada ne moramo davati samo za neke praznike ili neke posebne događaje. Poklone treba da dajemo, a isto tako bi trebalo i da dobijamo, bez obzira da li je to u okvir nekog datuma, nekog događaja ili neke druge bitne stvari za koju se veže u pokloni, nego poklanjati trebamo uvijek i svakome. Poklon ne moraju biti ni skupi, ne moraju biti čak možda ni kreativni. Ponekad poklon od neke jednostavne čokolade ili neke druge sitnice će učiniti sretne te ljude kojima poklonimo, jer možda oni to nisu očekivali ili ako već jesu, ipak taj znak male pažnje u vidu tog malog poklona će njih učiniti još sretnijim, automatski vas učiniti još ispunjenijim, a svakako da ljudi kojima poklanjamo poklon uvijek će znati cijeniti te takve stvari pa će i oni nama početi poklanjati i možda baš u onim trenucima kada nam bude baš teško on se sjeti i nas i poklanje nešto nama što će nam popraviti raspoloženje i što će nam dati novu nadu za život i da će nam možda izmamiti baš osmijeh na lice. To je neki pet načina kako možete učiniti sretnim sebe pa i druge, kako možete posavjetovati neke druge ljude i pomoći im da prijeđu preko toga, da njihov život dobije napokon smisao i da budu sretni, veseli i razdragani. Platite se na kanal, kliknite like pa vidimo se u nekom od sljedećih pozitivnih klipova. Pozdrav!